Poštovani gledatelji, lijepo vas pozdravljamo. Gledate emisiju Regional televizije Jadran iz našeg beogradskog studija. S nama je u gostima gospodin Tomislav Žigmanov, predsjednik Demokratskog saveza Hrvata Vojvodine i jedini zastupnik, hrvatski zastupnik, ali ne iz redova hrvatskog naroda, nego iz redova jedne političke partije ovdje u Srbiji, u Skupštini Srbije. Ja vam želim dobar dan i dobrodošli u naš studij ovdje. Dobar dan, pozdravljam sve vaše gledatelje. Drago mi je da smo se sreli ovdje kod nas u studijima, puno tema za raspraviti. Kada je u pitanju status Hrvata, pozicija Hrvata, hrvatske manjine ovdje u Srbiji, ponaosob u Vojvodini. Vi dolazite iz Subotice, naravno, i moći ćete govoriti, dakle, i o aspektu Hrvata u Vojvodini, ali i općenito o aspektu Hrvata ovdje u Srbiji. Krenut ćemo zapravo od najnovije situacije, ako tako mogu reći. Predsjednica Vlade Republike Srbije, Ana Brnabić, u svojoj nedavnoj izjavi, dakle od prošle subote, rekla je jedno svoje mišljenje u svezi s vrlo važnim pitanjem koje je na dnevnom redu i na stolu u odnosima između Hrvatske i Srbije, a to je pravo na zagarantiranog zastupnika, odnosno poslanika u Skupštini Srbije od strane hrvatske manjine. Ona je u tom svom razmišljanju rekla na neki način da možda nije za to, ali opet nije se ni izravno, kao što su neki mediji prenijeli, izjasnila protiv. No, u svakom slučaju nije dobro zazvučalo. Kako vi komentirate tu izjavu i općenito to pitanje, koliko je ona zapravo važna? Ona je ostavila mogućnost da se tome razgovara. Mi samo želimo ukazati na činjenicu da pitanje garantiranih mandata za predstavnike Hrvatske zajednice u Republici Srbiji, ne samo kada je u pitanju Narodna skupština, to je republička razina, nego kada je u pitanju i autonomna pokrajina Vojvodine i lokalne samouprave, jeste pitanje obveze Srbije koje proizilaze iz međudržavnog sporazuma o zaštiti manjina Srba u Hrvatskoj i Hrvata u Srbiji. U članku 9 se toga sporazuma koji je potpisan 2004. a ratificiran i počeo vrijediti od polovice 2005. godine, eksplicite stoji da su države dužne osigurati zastupljenost predstavnika manjina u republičkoj i na republičkoj i regionalnoj razini. Mi to iščitavamo Skupština autonomne pokrajine Vojvodine, Narodna skupština Republike Srbije i zastupljenost predstavnika manjina u predstavničkim i izvršnim tijelima vlasti na lokalnoj razini. Mi znademo da to u Srbiji ne postoji i samo želimo... Ni na jednoj razini. Već želimo da se taj članak i taj članak tog sporazuma provede u djelo. To jest da se u Srbiji uspostavi onakav model političke participacije kakav postoji u Republici Hrvatskoj. U Srbiji postoji neka vrsta substitucije za tu vrstu rješenja kroz takozvani prirodni prag. To se pokazalo od 2005. godine kada je on na dijelu da ne odgovara teritorijalno disperziranim i relativno manjim manjinama kao što je Hrvatska, koja broji 59.700 građana koji su se 2011. na popisu izjasnili, znači to su službene brojke, nego odgovara ili većim manjinama kao što je Mađarska koja broji oko 250.000, Bošnjačkoj koja broji blizu 150.000 ili teritorijalno koncentriran kao što je Albanska koja je najveći broj, 90% pripadnika albanske zajednice, živi na teritoriji tri općine na jugu Srbije. U tom smislu, to je naš i glavni politički zahtjev, ne od danas, nego od kada je sporazum potpisao. Međutim, ono što je karakteristika jeste da još uvijek ne postoji politička volja kada je u pitanju provedba toga članka. To jest, kontinuirani smo svjedoci da nijedna vlast do sada nije ozbiljno pristupila rješavanju toga problema. Mislimo da najnoviji dogovori, razgovori koji smo imali svjedoci biti u proteklih nešto više od mjesec dana u Zagrebu, da je iskazana politička volja da se tom pitanju također posveti dužna pažnja, dužna pozornost i da se otvore razgovore da ima na koji način će se to pitanje riješiti. Sudjelovanje u procesima donošenja odluke koje omogućuje to rješenje jeste
naš ključni politički zahtjev kad je u pitanju, kada su u pitanju Hrvati u Srbiji, to jest Vojvodini, jer ukoliko vi ne sudjelujete u procesu donošenja odluka, napose oni koji se vas neposredno tiču, vi ste isključeni iz bilo kakvog utjecaja na rješavanje pitanja. U tom smislu, važnost tog garantiranog mandata nije samo na nekom simboličkom planu politike priznanja da država vas uvažava i omogućuje da budete zastupljeni u parlamentu. Da, to sam vas htio pitati. Što zapravo znači taj jedan mandat? Neko bi rekao jedan mandat. 250 je zastupnika u Srpskoj skupštini, je li tako? Koliko vi zapravo s jednim mandatom možete napraviti? Gledajte, i što konkretno? Naravno da nije riječ samo o jednom mandatu. Pitanje je zapravo koliko mandata treba da dobije pripadnici Hrvatske zajednice. Hrvata u Srbiji ima 0,81% po popisu stanovništva. Ukoliko ima 250 mandata i ako bi išli na neku matematičku projekciju, onda bi to bilo više od dva mandata. Naravno da i o tome treba razgovarati. Važno je da vi kao nositelj političke moći u datom trenutku, bez obzira bili jedan ili ne, ili više vas u skupštini, da sami možete raspolagati sa njim, da niste dio širih koalicijskih saveza, da niste svoju političku budućnost vezali u predizbornom razdoblju, nego da kasnije možete samostalno nastupati u bilo kojem pozicioniranju kada je u pitanju odnos prema vlasti, hoćete li sudjelovati ili ne, ili tako dalje. Drugim riječima, vi ste samostalni predstavnik određene zajednice. Vidimo iskustva drugih zemalja koji imaju to rješenje, a treba posebno istaknuti da osim Republike Hrvatske, Republika Crna Gora ima institut zajamčenih mandata za pripadnike nacionalnih manjina na Kosovu postoji, u bivšoj Republici Makedoniji postoji rješenje isto i u Rumunjskoj. Drugim riječima, to nije nepoznato napose nekonsolidiranim demokracijama, demokracije koje su nedavno izašle iz tranzicije, gdje se traže instituti i rješenja da oni koji su u brojčanoj manjini, koje demokracija često zna satrti, isključiti iz svojih struktura, da se traže mehanizmi na koji način bi oni mogli biti dionici procesa donošenja odluka. U tom smislu, ona vam otvara mogućnost da vi budete realni participijent i u strukturama vlasti, da samostalno donosite odluke i da možete djelovati onda i kad je u pitanju vaša mogućnost da ste dionik vlasti, da na sebe preuzmete onda odgovornost za ukupne političke i društvene prilike ili pak da iz pozicije oporbe utječete na korekciju određenih odluka ili na neke druge procese unutar društva. Ono što sigurno jeste važno, to je da sama pozicija narodnog zastupnika ima određenu težinu. Hrvati u mandatu Skupštine od 2014. i 2016. godine nisu imali svoga političkog predstavnika ni u Skupštini. Na ovaj način koji sam ja izabran kao dio koalicijskog saveza sa Demokratskom strankom koje je tada predvodio Bojan Pajtić. I u tom smislu, vi ako ste isključeni iz Republike, niti vaš glas, niti vaš utjecaj na strukture, pojedine događaje, procese i tako dalje, su gotovo beznačajni. Nastupate kao predsjednik nekog mjesnog odbora, neke lokalne manje samouprave u Dalmatinskoj Zagori. Drugim riječima, vaša politička relevantnost nije nikakva. Da, ali evo, dolazimo zapravo do zaključka. Mislim, normalno da se naša Hrvatska domaća javnost ne može oteti dojmu koliko zapravo s druge strane srpska manjina u Hrvatskoj ima apsolutno svih beneficija od starta, od toga da ima zagarantirano mjesto u Zagrebačkoj skupštini, zagarantirano mjesto u županijama gdje Srbi predstavljaju određeni procent, pa zagarantirano mjesto do župana u tim županijama, pa sve do sabora gdje imaju zagarantirana tri mandata, pa sad u ovom trenutku su i dio vladajuće koalicije i itekako utječu uopće na vlast u Hrvatskoj. Dakle, ne možemo se oteti tom dojmu. S druge strane, sa srpske strane često čujemo predstavnike srpske vlasti kako je ovdje fantastična situacija što se tiče manjinskih prava, kako je Srbija što se manjinskih prava tiče, tako bar govore za domaću javnost, otišla najdalje od svih zemalja u okruženju. Je li vi zapravo se osjećate tako?
kao predstavnik hrvatske manjine. To je jedna stvar. I druga stvar, ako već govorimo o implementaciji nečeg što je potpisano, vi govorite da očekujete da krene s mrtve točke. Ko je taj koji bi zapravo to trebao napraviti? Je li to u konačnici sama Ana Brnabić koja je dio izvršne vlasti i trebala bi kao izvršna vlast primjenjivati zakone, a ne stavljati svoja mišljenja i rezerve s tim mišljenjima na nešto što je već potpisano i trebalo biti implementirano? Da, naš je problem u odsustvu koncepta vladavine prava. Da vladavina prava u Srbiji postoji, onda bi po nekoj vrsti automatizma međunarodno preuzeta obveza bila primijenjena. Da li kroz neki zakon, da li kroz neku vrstu rješenja, da li kroz neku vrstu lex specialisa. U svakom slučaju nije održivo, nije dopustivo da vi jednu međunarodno preuzetu obvezu koja vrlo jasno govori što je vaša dužnost kao nositelja vlasti, da to pitanje riješite. Kada je u pitanju srpska zajednica u Hrvatskoj, točno se zna, 39 dogradonačelnika, načelnika općina, gradonačelnika ili donačelnika općina, 11 zamjenika župana, 3 saborska zastupnika. Znači, na svim razinama u zastupničkim tijelima vi imate dosljedno primjenu zakona. Više od 200 pozicija predstavnici srpske zajednice imaju u segmentama lokalne, regionalne, to je županijske razine i središnje razine vlasti. Hrvati u Srbiji imamo 5 ljudi koji su u strukturama predstavničkih tijela. Jednu na racionalnoj razini, jednu pokrajinskoj i 3 u lokalnim razinama. To sigurno ne odgovara niti našem broju, niti pak nekoj vrsti pravednosti kada je u pitanju naša zastupljenost. Naravno da u Srbiji je vrlo razvijen taj narativ da su manjinska pitanja riješena. Treba prvo reći da se to prije svega odnosi na teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine i da najveći dio tih prava, instituta, institucija se baštini još vremena socijalizma. To se, nažalost, ne odnosi na pripadnike hrvatske zajednice, jer mi smo do 1990. bili konstitutivni narod u SFRJ i nismo imali status manjine, nego naroda. Kao takvi nismo imali svoje institucije, nismo ostvarili svoje prava u prosvjeti, u informiranju, nismo bili ni na koji način organizirani u području kulture i tek smo 2002. godine, nakon sloma režima Slobodana Miloševića, kada nismo imali priznatni status nacionalne manjine, dobili status na manjine. Znači, 12 godina vi niste imali, tako od 90. do 2002. vi niste postojali kao... U pravnom i političkom sistemu Republike Srbije mi nismo postojali. Izbrisani. Tako je. Tek 2002. godine donosi se takozvani Savezni zakon o zaštiti prava pripadnika nacionalnih manjina u tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslaviji, na temelju kojega mi onda kao nova nacionalna manjina ulazimo u proces ostvarivanja prava obrazovanja, informiranja, kulture, osnivamo udruge, osnivamo institucije, oni se financiraju iz proračuna i stvaramo institucionalnu infrastrukturu kakve imaju druge manjine. No, još uvijek ona nije razvijena kao što je recimo Mađarska ili Slovačka, koji su cijelu tu strukturu i cijelu tu aparaturu naslijedili još iz socijalizma. Naravno da mi imamo i status ranjene zajednice. Protiv naše matične domovine je država čiji smo i građani imala rat, bila agresor i naravno da smo od 90. godina bili objekt etnički motiviranih nasilja, bilo je ubojstava, 35.000 ljudi je protjerano i da kao ranjena zajednica... Ili se zapravo ti ljudi vraćaju? Rekli ste da 35.000 ljudi je protjerano iz Vojvodine i Srbije, o tome niko ne govori. Uvijek se zapravo, pogotovo ovdje u Srbiji, je, kao što ste rekli, narativ isključio samo ljudima koji su nakon Oluje otišli iz Hrvatske u Srbiju. Zapravo ne govori se o tim ljudima, tih 35.000 ljudi iz hrvatske zajednice koji je zapravo šaptom nestao najviše iz područja Vojvodine. Da. Sjetimo se samo što je Šešelj kako je preko noći izbacivo ljudi iz Tiramo. Najveći etnički gubici su bili u Srijemu, u vojvođanskom dijelu Srijema, jugozapadne i zapadne Bačke, naravno iz Beograda i Subotice. Odlazila je mahom elita, oni koji su bili prominentni i prepoznati u javnosti. Bilo je ubojstava, 25 ljudi je ubijeno. Bilo zastrašivanja. Zastrašivanja, nanošenja ozljeda, znači nasilja, paljenje imovine i tako dalje i tako dalje. I pod tom jednom, naravno, psihozom, ratnim stanjem, dodatno, sve ono što se događalo u Hrvatskoj, ljudi su ne svojom voljom odlazili. To, nažalost, nije vidljivo u prostoru javnosti. Vlada dominacija o žrtvama
prije svega Srba iz Republike Hrvatske ili Bosne i Hercegovine ili Kosova. Taj narativ je predominantan. Mi pokušavamo da i tu vrstu problema stavimo u neku vrstu vidljivosti, ako ništa drugo, onda kada su obljetnice tih protjerivanja, kao što je govor Vojislava Šešelja u Hrtkovcima početka svibnja 1992. godine, koja je neka vrsta, mada i ranije je bilo nekih naselja, neka vrsta ima taj događaj neku vrstu veće važnosti. To je zapravo bio jedan manifest velikosrpske, odnosno, slobodno možemo reći, fašistoidne politike koja zapravo govori o tome da ti ljudi... Ona je bila isključiva prema Hrvatima. Da, prema Hrvatima. Prema Hrvatima i kažem, ono što je kasnije bilo nakon 2000. godine, isto tako, ne samo da se nije govorilo o tome problemu, mali broj, veoma mali broj je, imamo pozitivnih sudskih ishoda kada su u pitanju ti zločini. Ono što je isto također karakteristično jeste da se u sudbini tih ljudi, o njihovoj imovini ovdje, o njihovim pravima, kada su u pitanju dokumenti, mirovine, se gotovo nikada nije govorilo. To naravno ne znači da tih problema nema i da ti građani koji su danas građani Republike Hrvatske, koji su naseljeni širom Republike Hrvatske, najveći broj ovdje u Slavoniji, Srijemu, Baranji, ali i u Zagrebu, na Primorju, u Dalmaciji, u Istri čak, sigurno da i njihova integracija tamo, ali i ostvarivanje prava koji bi trebali imati kao građani Republike Srbije, da je to još uvijek jedan prostor nevidljiv, još se uvijek o tome ne govori, niti se ta pitanja njihovih prava ozbiljnije postavljaju. To naravno dio odgovornosti jeste i na nama, političkim predstavnicima Hrvata ovdje, to je odgovornost Republike Hrvatske, ali i naravno naših udruga hrvatskih koje su, onih koji su protjerani, kojih ima nekoliko u Republici Hrvatskoj. Njihovo pitanje i memoriranje stradanja bilo je i tema u kojem smo razgovarali kada smo bili u Zagrebu sa predsjednicom Republike Hrvatske Kolindom Grabar-Kitarovića. O tome smo razgovarali i kada je u pitanju naš susret sa predsjednikom Republike Srbije Aleksandra Vučić, koji je iskazao... Kako ocjenjujete upravo to, taj susret Vučić-Kolinda Grabar-Kitarović i s druge strane njegov angažman u ovom trenutku? Jel očekujete od predsjednika Srbije da će u ovom trenutku pokrenuti ta pitanja i da će doći do nekog rješenja, ne samo kroz ovu simboliku rodne kuće bana Josipa Jelačića u Petrovaradinu, nego zapravo kroz vrlo konkretne pomake, evo i u ovom smislu kada govorimo o politici, o političkoj zastupljenosti prije svega. Nekoliko puta smo izjavili i pozitivno ocijenili činjenicu da je do susreta na najvišoj razini između predsjednika Republike Srbije i Republike Hrvatske došlo. I prvi put je predstavnik Hrvatske nacionalne manjine bio u službenom sastavu delegacije. Bilo je i ranije za vrijeme 2000. godine i tako dalje. U posljednjih 10 godina ovo je bio prvi slučaj da je i politički predstavnik Hrvatske zajednice bio dio državnog izaslanstva Republike Srbije. Najvažnije je da je pitanje komunikacije na najvišoj razini između dvije države otvorene. To je temeljna pretpostavka za rješavanje brojnih pitanja, među ostalim položaja nacionalnih manjina, u ovom konkretnom slučaju Hrvatske nacionalne manjine. Poruke koje smo čuli na tom susretu su za nas bile i više nego ohrabrujuće, da Hrvati ne smiju biti ugroženi, osjećati se ugroženi u Srbiji, da oni nisu nikome smetnja, nikakva prijetnja i u tom kontekstu čitava ta posljedica tih izjava 100 dana moratorija da se neće državni dužnosnici srbijanski negativno očitovati o događajima, procesima, prilikama u Republici Hrvatskoj, stvarala je jedno u društvu, u prostoru, javnosti, jedno relaksirajuće stanje i to mi vidimo da su to Hrvati dočekali na pozitivan također način jer niste više stigmatizirani, ne baš na način neprijatelja, ali kao nepoželjnog čimbenika unutar struktura srbijanskog društva. Sa druge strane, što je još važnije, to nisu samo ostala deklarativna načela, iskazani stavovi koji su naravno po sebi pozitivni, nego smo mi vrlo brzo nakon toga posjeta za 10 dana, točnije 20. veljače, u Beogradu imali susret sa
predsjednika Republike. To je također nakon 5 godina prvi službeni susret predsjednika Hrvatske zajednice sa jednom višom instancom vlasti u Republici Srbiji. Izlistali smo najvažnije goruće aktualne probleme. Što ste mu rekli? Što je on u mogućnosti prvo riješiti? Što je rekao, evo sad bi mogli pristupiti rješavanju? Naravno da se mogu riješiti konkretniji i jednostavniji problemi. Mi smo kazali da, recimo, kada je u pitanju komunalna infrastruktura i uvjeti u kojima žive, u naseljima u kojima žive pretežito Hrvati su na nižem stupnju razvijenosti u odnosu na druga naselja. Recimo, pa smo kazali da pitanje mosta jednog koji je značaj za Monoštor, gdje živi 90% pripadnika hrvatske nacionalnosti, je izuzetno važan. Isto tako smo rekli da Dom kulture u Tavankutu, gdje živi 4000 Hrvata, 15 godina nije u funkciji, da isto jedno neodrživo stanje, jer vas stavlja u poziciju da budete u nekoj vrsti depriviranog kulturnog položaja. Naravno, tu je kuća Bana Jelačića, koja ima i simboličku važnost, ali sa druge strane rješava pitanje prostora za kulturne udruge Hrvata u Novom Sadu, to jest u ovom konkretnom slučaju Petrovaradinu. Otvorili smo pitanje povraćaja Hrvatskog doma u Sremskoj Mitrovici, koji zahtjeva tamo mjesna hrvatska udruga. Treba reći da 40 hrvatskih kulturnih udruga koje djeluju u Vojvodini, 70% nema prostora za svoje djelovanje. To je dio jednog tog šireg konteksta. Naravno da je bilo riječi i o drugim pitanjima, otvaranju lektorata, proširenju mreže škola, naposljed kad je u pitanju srednja školska razina. Do sada imamo samo u 2 srednje škole profile kojim se obrazuju djeca na hrvatskom, što onda otežava mogućnost većeg broja upisa djece, jer ako vi želite da vaše dijete bude upisano u gimnaziju nakon 8. razreda, vjerojatno nećete u startu upisati ni u nastavu na hrvatskom. I ta vrsta problema onda, kažem, djeluje. Mali broj profila u srednjim školama djeluje 10 milijuna za roditelje da se upišu. To je isto načelno rješeno da će se još jedan četverogodišnji profil u medicinskoj školi u Subotici otvoriti. Bilo je riječi naravno i o pitanju uključivanja predstavnika Hrvata u procese donošenja odluka. Otvoreni su razgovori kada je u pitanju naše sudjelovanje u tijelima autonomne pokrajine Vojvodine. Tražili smo da naše najvažnije kulturne manifestacije imaju pokroviteljstvo državnih instanci vlasti. U ovom slučaju smo to riješili za Dužijancu, našu najbogatiju, najveću, kako bih rekao, najvažniju kulturnu priredbu, da predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović bude pokrovitelj, što je isto važna poruka političkog priznanja na pozitivan način, da vaš prinos koji radite na očuvanju kulturne tradicije, na razvoju kulturnog stvaralaštva bude i od strane državnih instanci vrednovan na način da oni iskazuju pokroviteljstvo i onda naravno sa pratećim nekim finansijskim sadržajem. Drugim riječima, otvorili smo cijeli set pitanja koje mislimo da se može vrlo brzo riješiti. Oni se rješavaju. Imamo dobru komunikaciju sa svim instancama vlasti, i lokalnim, i regionalnim, i nacionalnim. Održavamo redovite konsultacije. Predsjednik prati i traži izvješća o tome što i kako treba biti urađeno. I u tom smislu mislimo da je to isto jako važno. Da. Gospodine Žigmanov, što je s mladima? I to je jedno pitanje. I drugo pitanje, jeste li u strahu od asimilacije? Koliko je danas mladom čovjeku oportuno ići, predstaviti se kao pripadnik hrvatske manjine u Srbiji, tražiti neka svoja prava? Je li postoji jedan strah ili možda nekakav uslovni refleks kod mladih? Dakle, jako je to bitno jer zapravo mladi održavaju vitalnost zajednice. Kako se nositi s tim? I kažem, još jedan put ponavljam pitanje, strah od mogućnosti asimilacije. Jer zapravo hrvatska zajednica je razbacana zajednica. Ona nije skoncentrirana na jednom prostoru, kao što se spomenuli neke druge zajednice, već je vrlo disperzirana. Znači, vrlo je jednostavna, umrtljena je i kao umrvljena može biti jednostavnija u procesu asimilacije, da bude asimilirana. Tako je. Ni u jednoj lokalnoj samoupravi mi nismo, čak ni u relativnoj većini. Svugdje smo apsolutno manjini, što vas stavlja u jedan dosta, kako bih rekao, složen u startu poziciju. Sa druge strane,
Vidjeli ste 2016. 17. godine bile su vrlo snažne antihrvatske česte poruke od predstavnika vlasti u nekim trenucima, gotovo da je postala antihrvatska histerija i da vi kao građani hrvatske nacionalnosti, bez obzira što je najveći dio njih usmjeren na Hrvatsku, ne možete se osjetiti bez neke nesigurnosti i da vam je strah dio vašeg života, napose kad su u pitanju neki ključni datumi, 5. kolovo za 10. travnja, neki događaj koji je vezan uz kanonizaciju Blaženog Stepinca. I u takvim situacijama, u jednom društvenom ambijentu, sigurno da nije lagodno biti Hrvat. To napose onda otvara cijeli niz i problema pred vas kao nekoga političkog društvenog aktera, jer teško možete mobilizirati ljude, teško možete ljude privući da se bave očuvanjem identiteta, da traže svoje prava i tako dalje. Sa treće ili četvrte strane, mi smo u nepovoljnom položaju i u tome što je Srbija ekonomski među najnerazvijenijim zemljama u Europi. Nakon Ukrajina ona ima najmanji bruto nacionalni dohodak i mi često ističemo u javnosti da su Hrvati u Srbiji vjerojatno danas najsiromašniji Hrvati u Srijemu. I ako uzmete ta 3-4... U svijetu. U svijetu, da. Možda je zajednica Hrvatska na Kosovu siromašnija, ali oni broje nekoliko stotina članova jer je najveći dio tijekom 90-ih otišao u Hrvatsku. Znači 57.900 Hrvata u Srbiji vjerojatno su danas najsiromašnija zajednica koja je isključena iz struktura vlasti. Nesrazmjerno je zastupljena kada je u pitanju javni sektor, javna uprava, državna uprava. Na negativan način su često označavani, ne toliko oni, nego njihova matična domovina. Imali smo situaciju da je odsustvovala komunikacija sa predstavnicima vlasti. Sigurno da asimilacija, strah, etnička mimikrija, nespremnost da sudjelujete u stvarima koje su od važnosti za neku zajednicu, da će vama biti učestalije, da ćete imati takvu vrstu prakse. Da. Nekoliko primjera sam čuo ovdje prilikom boravka u Beogradu, u Srbiji, koji su pomalo čudni za nas iz Hrvatske. Mi to ne možemo razumjeti, ali ovdje je vaša svakodnevnica. Možda jedan primjer, recimo, iz Zemuna, gdje ima dosta vjernika, Hrvata koji idu i na nedjeljnu misu i tako dalje. Ali me šokirao podatak da zapravo nema ni jednog djeteta koje je u Zemun upisano u školi na katolički vjeronauk hrvatskog djeteta. Dakle, odjedanput iz crkve do škole se gubi taj identitet. To je jedna priča koju bih htio da prokomentirate, a druga koja je zapravo mnogo važnija je zapravo ispovijest jednog policajca Hrvata koji, jel, postoje određena kvota u određenim područjima, da ima, da u policiji budu i predstavnici hrvatske manjine, kao što je to normalno u Hrvatskoj za Srbe. I onda je čovjek zapravo anonimno rekao da mu je lakše bilo deklarirati se kao Bunjevac nego kao Hrvat, jer da je kao Bunjevac odmah dobio posao. I tada dolazimo do ove teme o Bunjevcima. Dakle, tema je da bi pred Vojvođansku skupštinu trebao doći izmjena zakona iz 45. godine po kojoj su Bunjevci tada po automatizmu zapravo deklarirani kao Hrvati i trebalo bi zapravo pred Vojvođansku skupštinu doći zakon po kojemu Bunjevci više ne moraju biti izjašnjeni ili se izjašnjavati kao Hrvati. Kako vi gledate na tu situaciju? Kako se nosite zapravo sa tom situacijom? Kako definirate tu situaciju? Nama u Hrvatskoj to je jednostavno neshvatljivo. Da. A vi zapravo živite s tim. Da, tamo gdje su Hrvati u značajnijem statusu manjine, gdje ih je manje, kao što je recimo u Zemunu, gdje ima nekoliko stotina tisuća ili 200 tisuća stanovnika, a hrvatska zajednica broji 2-3 tisuće, znači gdje je ono premala u odnosu na taj veliki prostor, na taj grad, sigurno da postoji onda i odsustvo nekih kohezijskih elemenata unutar same zajednice i onda se prostor crkve, crkvenosti, religioznosti pojavljuje kao neka vrsta, kako bih rekao, prilike da vi njegujete, čuvate svoj identitet i nacionalni, imate u okviru crkve i nekoliko hrvatskih kulturnih društva. Međutim, kada idete u javnost, kada idete u širo društvo, onda postoji neka vrsta nespremnosti, vjerojatno zbog straha,
zbog naravi vlasti koje vlada u Zemunu, koja je bila zbog iskustva u Zemunu Hrvata koji su imali 90. godina, odsustva proaktivnog pozitivnog odnosa vlasti koji bi rekao da Hrvati, katolici, upišite se u vjeronauku i tako dalje, nemate proaktivnog odnosa struktura vlasti, u takvim situacijama onda imate nespremnost i neprakticiranje vaših prava. To nije samo u Zemun, to obilježimo i u drugim većim sredinama, recimo na teritoriju cijeloga Beograda. Kada su u pitanju druge stvari, već sam rekao, etnička mimikrija, Bunjevci, vi jednostavno u nekim strukturama državnih tijela imate visoku podzastupljenost građana hrvatske nacionalnosti. Na nedavno održanom sastanku međuvladinog mješovitog odbora o praćenju provedbe sporazuma o zaštiti manjina između Hrvatske i Srbije, gdje se naravno govori o razmjernoj zastupljenosti potrebe o tome, predstavnica ministarstva MUP-a je iznijela podatak da samo 57 građana hrvatske nacionalnosti je uposleno u MUP-u, što smo mi prihvatili i primili sa velikim razočarenjem, jer je to daleko, daleko manje od onoga broja postotka koji sam rekao da su Hrvati zastupljeni kao građani u ukupno stanovništvu 0,81%, pri čemu mi nismo dobili podatak gdje su ti policajci, jesu li oni u naseljima gdje žive hrvatsko stanovništvo ili su neki drugi, da li su oni policajci ili su spremačice ili su šalterski radnici u ispostavama MUP-a ili su inspektori itd. Drugim riječima, u Srbiji ne postoji takva etnosenzitivna statistika koja bi, kao u Hrvatskoj što je razvijena, mogla bolje prikazati tu. I naravno da u takvim situacijama, napose, kažem, kod tih segmenata javne uprave koja pretpostavlja prisilu, kao što je vojska i policija, da tu imate onda i ako ste građani hrvatske nacionalnosti, a želite ostati u službi zbog određene vrste, kako bih rekao, snažnijeg iskazivanog patriotizma ili nekih drugih razloga, imate češću mimikriju. Da li ćete se iskazati kao Bunjevac, da li ćete kao Jugosloven ili ćete ostati neopredjeljen, to je sad vaša procjena, ali mi susrećemo u praksi i u Subotici i u Somboru da ljudi onda posežu, napose kada je u pitanju vaša karijera, vaša budućnost, napredovanje itd., vaši osobni životni planovi, da ulazite u to i da se izjašnjavate kao Bunjevci. To je pitanje dosta dugo na sceni, bunjevačko pitanje. Mi, naravno, kao današnji liberalni demokrati, ne možemo nikome nametati vlastito nacionalno izjašnjavanje. Tu ne postoji spor među nama Hrvatima. Svatko se danas može izjasniti kako hoće. Ako netko misli da Bunjevci nisu Hrvati, to je njegovo osobno pravo itd. Međutim, u bunjevačkom pitanju je druga vrsta problema, i na to mi stalno ukazujemo, a to je da država intervenira u taj identitetski spor, i to na jedan pristrani način, da one Bunjevce koji sebe ne smatraju Hrvatima kroz različite programe nagrađuje, imaju veću financijsku pomoć, bolje su politički zastupljeni, vidljivi su u javnosti, objekti su pozitivnih političkih priznanja. Recimo, bivši predsjednik Republike Srbije, Tomislav Nikolić, nije bio ni na jednoj hrvatskoj priredbi, a mi imamo priredbe koje su sudjeluje nekoliko tisuća građana, kao što je Dužijanca, a bio je na priredbi Bunjevaca ne Hrvata, gdje je bilo nekoliko stotina, 200 ljudi, gdje je donirao udžbenike na takozvanom bunjevačkom jeziku, gdje je rekao da Bunjevci nisu Hrvati itd. Ta vrsta poruka, ta vrsta pozitivnog priznanja mi nismo do sada imali, niti smo bili objekti tih vrsta, neću reći poruka, nego tih vrsta gesta rješavanja pitanja udžbenika. A u to vrijeme udžbenici za djecu koje pohađaju nastavu na hrvatskom nisu bili ni riješeni. Drugim riječima, sama i odluka na koncu Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine da ukine taj dekret imalo bi jednu vrstu simbolične te geste, jer ta odluka se već ne primjenjuje od 1981. godine, znači više od 35, kada se prvi put u statistici bilježe Bunjevci kao samostalna statistička činjenica na popisima stanovništva, nego ona isto ima jednu funkciju
u svojoj ulozi u izgradnji tzv. Bunjevačke nacije, to je dijeljenje Hrvata na svoje subetničke osnove, na način da država iskazuje neku vrstu, kako bih rekao, pažnje, iskazuje neku vrstu pozitivnog odnosa spram određene skupine ljudi koje sebe smatra da su na nečim, u nečim zakinuta, to je da su im prava ograničena, a sa druge strane nemate nikakav proaktivni odnos kada su u pitanju druga skupina. Samo da kažem gledateljima, u Hrvatskoj od 100 bunjevaca 80 se smatraju Hrvatima, a samo 20% bunjevcima. I kad pogledate, a kad pogledate intelektualnu elitu bunjevačkih Hrvata, 98% njih se smatraju Hrvatima, a samo 2-3% se smatraju bunjevcima, ne Hrvatima. U tom smislu mi danas bilježimo da oni bunjevci koji sebe ne smatraju Hrvatima dolaze iz pauperiziranih, neobrazovanih slojeva i tako dalje. Naravno, mi tome ništa ne prigovaramo, ali sa druge strane očekujemo da država na jednak način, afirmativan, i kada je u pitanju politika priznanja, kada je u pitanju politička reprezentacija, kada je u pitanju otvorenost državnih struktura i institucija za naše ljude i kada je u pitanju financijska podrška našim programima, da imamo, imamo, s obzirom na broj da smo veći, imamo daleko veću i to. To, nažalost, još uvijek nije slučaj. Gospodine Žigmanov, budućnost neumitno dolazi. Dakle, vrijeme ide. Srbija je zemlja koja je u procesu pridruživanja Europskoj uniji. I što god se dogodilo, kako god se dogodilo i što god bilo, Srbija zapravo u konačnici, u svim tim procesima, ipak, amo to tako reći, simbolički ulazi u Europsku uniju preko Hrvatske. Jer ne može drugačije. To je jednostavno takva zadatost. Poglavlje 23 i 24, poglavito pitanje ljudskih prava i manjinskih prava, su ključna pitanja u kojoj su od strane Hrvatske države ugrađene mnoge teme koje će biti dio pregovaračkog procesa za Srbiju, i Srbija ih zasigurno neće moći zatvoriti ako nije riješila sve ove zadatosti vezano za manjinska prava, unutar toga i hrvatsku manjinu. Znači, sve stupnjeve vašeg statusa o kojoj smo u ovoj emisiji govorili. Dakle, kondicija sine qua non cijele priče je zapravo da dobijete ovo o čemu govorimo, što sada nemate, ako Srbija ima namjeru i cilj da bude u Europskoj uniji, i tu zapravo niko ne može staviti nikakvu rezervu na to. To je zapravo jedno pitanje koje želim da se izjasnite, i u kontekstu toga što očekujete od službenog Zagreba. Dakle, u kolikoj mjeri službeni Zagreb može upravo iz te komodnije pozicije, kao nekoga koji je već u Europskoj uniji, vršiti pritisak na Beograd da se pitanja oko hrvatske manjine konačno dovedu na onu razinu koju imaju pripadnici ne samo srpske, nego i svih ostalih manjina u Hrvatskoj. To je ustavna obveza Republike Hrvatske. Vi znate da u članku 10 Ustava Srbije, Ustavu Hrvatske, stoji da je ona dužna da vodi interese i o pripadnicima hrvatskih naroda u drugim državama. Sa druge strane, mi smo vidjeli da rješavanje naših pitanja se pokazuje kao pozitivno. Imamo određenih učinaka, uspjeha. Ukoliko komunikacija i suradnja između dviju republika postoji, ukoliko postoji zastoj, napetost, onda i mi trpimo posljedice toga na način da se određeni problemi usložnjavaju, da neko pravo ne možete ostvariti, da se čak neki puta, nećemo reći kažnjavate zbog toga što jeste, ali sigurno da ste u situaciji, recimo kada je u prosincu 2015. godine Hrvatska blokirala otvaranje poglavlja 26, mi smo bili optuženi u dijelu javnosti da smo instrument Zagreba i da mi zapravo činimo neku vrstu opstruiranja kada je u pitanju put Srbije u Europsku uniju. Ali ono što mislim da je sada jako važno reći, Hrvatska je započela razgovore. Vidjeli smo da je bio ministar Butković koji je počeo rješavati infrastrukturne pitanje, jer vi ne možete ući u Europsku uniju ako ne popravite sve mostove sa Hrvatskom, ako cestovni, željeznički
promet ne bude, kako bih rekao, ne možemo reći baš kao između Švicarske i Austrije, ali ipak na ovakav način da... Na jednoj evropskoj razini, ajmo to tako reći. Tako je, na evropskoj razini. U tom kontekstu je pitanje iz domena poglavlja 23, jurisdikcija univerzalna koja je Srbija uspostavila, pitanje manjina. I sigurno da tu ne mora biti samo mehanizam ili model pritiska. Vidjeli smo da, čini mi se, koliko sutra i u petak dolazi ministar Hrvatske pravosuđa Bošnjaković, gdje će razgovarati o tome. Po meni je najvažnije da se otvorila linija komunikacije između predstavnika dviju vlada i da na stolu onda budu sva otvorena pitanja. Naravno, mi očekujemo da u onim segmentima suradnje koje nas neposrednije zanima, a to su pitanje našeg društvenog položaja, pitanje ostvarivanja manjinskih prava, budemo na neki način zastupljeni, da predstavnici Hrvatske budu točno upoznati sa našim problemima i da vidimo što su i međunarodne obaveze, što su bilateralne obaveze između dviju država i da se to onda u duhu jednog povjerenja, partnerskog odnosa, počne i rješavati. U tom slučaju, ako bude takav okvir suradnje, onda pritisaka službenog Zagreba neće ni biti potreban. Naravno da ono u konačnici ima tu vrstu, kako bih rekao, alatki u svojim rukama. I to mislim da bi Srbija trebala cijeniti, to jest na neki način uvažavati. Ono što mi očekujemo isto da Republika Srbija samostalno, ne pod pritiskom Zagreba ili ne uz nagovor Zagreba, nego da ona osjeti da rješavanje pitanja pripadnika hrvatske zajednice od zastupljenosti naše u tijelima vlasti, predstavničkim na lokalnoj razini i u izvršnim, da to prepozna kao svoju obvezu i da to po automatizmu logike vladavine prava, u smislu da se zakoni obveze moraju po automatizmu primjenjivati, da to na taj način čini, a ne da uvijek budemo mi instanca kao neka vrsta infantilnog statusa, da naša pozicija može biti samo riješena kada je u pitanju djelatni interes Republike Hrvatske. Naravno, on treba da postoji, ali sa druge strane i prvi nagovještaj koje smo sada vidjeli i posljedice nakon susreta sa predsjednikom Vučićem idu ka tome smjeru da će Srbija po automatizmu iz unutarnjih razloga i zbog poboljšanja i rješavanja našeg položaja činiti samostalne korake. I to nas naravno onda i raduje, jer mislimo da na taj način se u Srbiji očituje jedna dobra volja, spremnost da bez utjecaja Zagreba nas prihvati kao ravnopravne građane u svom punom dostojanstvu kao građane hrvatske nacionalnosti. I evo za kraj. Meni je drago da smo govorili o ovoj političkoj dimenziji, jer bez obzira, kao što ste sami napomenuli, na niz događanja, na niz kulturnih događaja, na obnovu rodne kuće Bana Josipa Jelačića u Petrovaradinu, hrvatski narod, odnosno hrvatska manjina u Srbiji, nije folklorna skupina. Dakle, ne može se zadržati na nivou folklora, već ona, s obzirom na svoju veličinu, kao što ste rekli, 0,81% u stanovništvu, zaslužuje i političku artikulaciju. O tome smo posvetili emisiju, ali evo na samom kraju za naše gledatelje, za Dalmatince. Ako se odluče doći u negdje kao putnici, namjernici, u Vojvodinu, što bi bilo najljepše posjetiti, gdje bi bilo najljepše doći i osjetiti kako žive Hrvati ovdje u Vojvodini? Ja sam čuo da ima nekoliko lijepih točaka, lijepih primjera. Tako je. Hrvatska zajednica u Vojvodini je heterogena. Ima nas u Srijemu, ima nas u Bačkoj. Različiti smo subetnički podrijetla. U Srijemu su od stoljeća gotovo sa jednom inkontinu možete praviti hrvatske zajednice. Imamo bogatu kulturnu baštinu. Svi objekti katoličke crkve stari su nekoliko stotina godina. U Petrovaradinu, kao nekakvom hrvatskom Gibraltaru, kako se to nekad govorilo, imamo rodnu kuću Bana Jelačića, imamo crkvu u kojoj je kršten, imamo kapelu mira gdje je potpisan mir između Austrije, Austro-Ugarske i Osmanskog carstva nakon protjerivanja Turaka s tih područja. Imamo cijeli niz dobrih lokaliteta kada je u pitanju Bačka. Bač kao veliko povijesno mjesto sa Franjevačkim samostanom i crkom iz 13. stoljeća, gdje imamo jednu etno kuću gdje je
sačuva na način na koji su nekada šokački Hrvati živjeli. Imamo li nekoliko mjesta kraj Dunava gdje se dobar fiš kuva, kao što je Monoštor Sonta. Imamo Suboticu koja je naše političko i kulturno središte. Imamo obližnji Tavankut gdje imamo jedan etno salaš. Imamo nekoliko kulturnih priredbi koji su za širu javnost. Znači nije samo Zvonko Bogdan, ima nije, toga puno. Nije, rekao sam 40 kulturnih udruga, imamo više od 400 godišnjih priredaba, izdajemo 30 publikacija godišnje, imamo od međunarodnih okruglih znanstvenih stolova pa do crkvenih popjevki, koncerata crkvene glazbe uz neke blagdane, imamo u obrazovanju ljude koji su djecu, koja su republički prvaci. Mi smo živa zajednica koja ostvaruje sve normalne, sva postignuće kao i druge zajednice. Jedino što smo i u Republici Hrvatskoj, a i u Republici Srbiji, u našoj matičnoj i domicilnoj državi, visoko nevidljivi, nepostojeći i o nama se još uvijek malo zna. Ali ste itekako znao gospodinu Tomislavu Žigmanovu, ipak ste digli priču o Hrvatima u Srbiji, u Vojvodini, na jednu višu razinu i mislim da danas itekako se u Hrvatskoj o tome govori i daleko više nego što se prije govorilo. Nadamo se učincima, pozitivnim učincima, za ljubav kao i za rad potrebno je dvoje. Dakle, u ovom trenutku i Zagreb i Beograd trebaju itekako sjediti za stolom da bi unaprijedili prvenstveno vaš status i da bi dobili ono što zaslužujete. Vi ste ponosi i hrvatskog naroda, ali kao Hrvati ovdje u Srbiji ste ponosi Srbiji. Hvala vam. Hvala vama na ovom gostovanju i naravno veselim se svim budućim susretima. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedno izdanje emisije Regional iz studija Beograd Televizije Jadran. Ostanite uz naš program. Do gledanja.